Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda poduprlo je 20. prosinca 1995. prijedlog glavnog tajnika Butrosa Butrosa Galija da se za prijelaznog upravitelja UN-a u okupiranom hrvatskom Podunavlju imenuje američki diplomat Jacques-Paul Klein. Zanimljivo, pobunjeni hrvatski Srbi u Vukovaru su, unatoč dogovorenom početku mirne reintegracije, održali vojnu paradu, obilježavajući Dan državnosti Republike Srpske Krajine. 5 godina prije, u Kninu su pobunjene općine Sjeverne Dalmacije proglasila u paradržavu, a nakon ratnih strahota i velikog poraza, fantomska krajina spala je na dio područja okupirane istočne Slavonije. Ipak, Slavko Dokmanović, gradonačelnik okupiranog Vukovara, poslije optuženik za ratne zločine na Ovčari, hvalio je poraženu vojsku, a čelni političari pobunjenih Srba iz istočne Slavonije nagovijestili su osnivanje Srijemsko-Barenjske oblasti, koja bi Srbima donijela autonomiju u dijelovima Hrvatske gdje nisu vojno poraženi. Time je Dokmanović iznova svojevoljno interpretirao Erdutski sporazum o mirnoj reintegraciji hrvatskog Podunavlja, koji je prije malo više od mjesec dana potpisao, iako je prethodno izjavio da će si prije odsjeći ruku. U međuvremenu je potpisan i Dejtonski sporazum, koji je dokrajčio velikosrpske osvajačke ambicije. No čelnici Hrvatske i Srba i dalje su zavaravali vlastiti narod. Na vojnom mimohodu, koji se održao na središnjem Vukovarskom trgu, bili su preostali vojni zapovjednici i radikalni političari, te rijetki uzvanici iz Jugoslavije, među kojima se isticao ratni zločinac Željko Ražnatović Arkan. No svečanost u Vukovaru bio je samo igrokaz za naivne. U prosincu 1995. osnovan je Ured privremene uprave za uspostavu hrvatske vlasti na području istočne Slavonije, Baranje i zapadnog Srijema, a Vijeće sigurnosti UN-a rezolucijom iz siječnja 1996. utvrdilo je da će međunarodne snage UNTAES pod zapovjedništvom prijelaznog upravitelja Žaka Kleina razvojačiti okupirano područje Podunavlja, što se i ostvarilo do travnja te godine.